Francuska torta sastojci za kore, 16 belanaca, 700 g šećera, 2 kašike, brašna, 200 g prezli, 200 g seckanih oraha, 200 g mlevenih oraha za fil, 16 žumanaca, 300 g šećera, 300 g čokolade, 500 g margarina, priprema za kore, mikserom umutiti 8 belanaca, dodati 350 g šećera i dobro umutiti mikserom. Potom isključiti mikser te umešati jedan kašiku u brašna, stoge prezli, stog je mlevenih oraha i stoge setkanih oraha. Lagano promešati kašikom kako bi se svi sastojci sjedinili. Smesu uliti u podmazan pleh, srednje veličine i peći na 180 stepeni oko 20 minuta. Na isti način ispeći još jednu koru i ostaviti da se ohlade ohlađene kore iseći na dva dela, tako da se dobiju četiri kore. Za fil, umutiti žumanca sa šećerom te kuvati na pari. Umešati čokoladu, ukuvati i kad dobije potrebnu gustinu skloniti sa pare i ostaviti da se ohladi. Margarin penasto umutiti, dodati u ohlađen fil i dobro umutiti mikserom. Finalni postupak, na tacnu staviti koru, premazati filom i tako na izmenično filovati sve kore tortu ukrasiti po želji ostaviti da se stegne seći i poslužiti za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe